Željku, korisniku osječke pučke kuhinje, uobičajen dan, osim što mu objed sprema bivši ministar poljoprivrede. Nisam ga vidio, jer kaže ne može do njega doći, policija je tamo, ne da blizu, čuva ga u kuhinji. Malo se znojim, raspuća majicu i nastavim dalje. Petar Čobanković zatvor je zamijenio radom u pučkoj kuhinji. Pomažem sve pri utovaru, istovaru, radim na pripremi namirnica, znači na pripremi krumpira, luka i slično. Osječki Karitas snimanje ne dopušta, rad pa i bivšeg ministra ne komentira. Među korisnicima podijeljena mišljenja o novom pomoćnom kuharu. Čovjek je ispravan i svaka mu čast. No bi ga dao da kopa kanale u vodovod i to po zimi, pa da vidi što je, kako radnik te novce zarađuje. I onda bi i drugi mislili bili ukrali ili ne. Nikakvi rad za opće dobro, samo kazna. A njihov pomoćni kuhar misli da je kazna primjerena. Ovo je jedno iskupljenje i to tako doživljavam. Guliti, pretovarati pa iznojiti se za korisnike Osječkog Karitasa Čobanković je dužan još godinu dana.